Lijep pozdrav iz Kaštela Sučurca. Dakle, vidite, po Bonaci u Kaštelanskom zaljevu nema ni daška vjetra. Tu smo upravo na ovom mjestu jer vozimo prema Trogiru, o tome nešto više kasnije. Zanimljivo je sinoć bilo u Splitu, naime vatrogasci, a potom i policija, imali su posla s neobičnim čovjekom koji se popeo na jednu od sfingi na splitskom peristilu. Morali su ga spuštati kasno sinoć, nakon toga prepraćen je na sigurno mjesto. Kad govorimo o Splitu, zanimljiva situacija, jučer počela je kampanja pod nazivom Pasja posla, svilaju o tome. Dakle, riječ je o promotivnoj akciji koja ima za cilj educirati neodgovorne vlasnike četvronožnih ljubimaca. Postavljena su dakle mjesta na kojima se psi mogu slobodno istrčavati. Podijeljene su i karte na kojima se vidi koji su to gradski kotarevi koji imaju takva mjesta. A naravno tu je i, rekao bih, ona najvažnija situacija, izricanje kazni od 500 kuna za one koji su neodgovorni, koji vode pse koji ne nose brnjicu, vode pse po otvorenim površinama bez povodca, a naravno i ne kupe pseći izmet. I ako taj alat nemaju, odnosno ako se tako ponašaju, plaćat će u buduće u Splitu tih 500 kuna. Ljepše vijesti, odnosno zanimljivija najava, stiže iz Makarske. Naime, večeras će se u tamošnjoj sportskoj gradskoj dvorani održati veliki humanitarni koncert. Naravno, sav prihod ide dakle, stradalima u Slavoniji. Zanimljivo je da je taj koncert vezan uz održavanje glazbenog spektakla u Osijeku, a u Makarskoj će, dakle, Makarane i njihove goste zabavljati veliki broj hrvatskih glazbenih zvijezda. Kažemo i to da je cijena ulaznice samo 30 kuna. Ponovit ću, sav prihod ide poplavljenoj Slavoniji. A mi za otprilike sat vremena javljamo se iz centra UNESCO-va grada Trogira. Naravno, pričat ćemo sa tamošnjim turističkim vodičima iz sunčanih Kaštela. Još jednom, lijep pozdrav. Tako je, lijep pozdrav, dobro jutro još jednom, pozdrav iz UNESCO-va grada. Trogir se budi, kažu mi domaćini, Trogirani prvo popiju kavu, pa tek onda idu na posao. Konkretno kad je reč o turistima, njih ima već jako puno u Trogiru, ali kako mi kažemo, rana ura, ljudi uglavnom još spavaju. Pored mene je predsjednik udruge turističkih vodiča, gospodin Milan Bilić. Je li Trogir stalno ovako dobro popunjen ili sezona već dugo traje? U Trogiru se puno toga promijenilo jer sezona nije samo 6., 7. i 8. Ona počinje već od nove godine i završava, tako rekao, sa novom godinom jer su uvijek neka događanja. Koliko ima turističkih vodiča u vašoj udruzi? U našoj udruzi danas ima 131, jučer nas je bilo 130. To sam samo htio reći koliko smo traženi. Puno se toga promijenilo od samog početka, znači nakon 10 godina. Mi smo ranije tražili agencije, a sada nas agencije traže. I mogu se stvarno pohvaliti da svi oni koji su bili oni su sada članovi DTV Tragurion. Koliko jezika zapravo je u funkciji kad su trogirski vodiči u pitanju? Trogirski vodiči daju usluge na 14 svjetskih jezika, a pored mene je mlada dama koja zna jezik za gluhonijeme. Dobro, vratit ćemo se dakle vama još s jednim pitanjem. Kad govorimo o neobičnim pitanjima turista, ima li ih u Trogiru? Ima ih puno, međutim, sve u Trogir ne bi bio Trogir da nije povezan sa povijesti. Sva ta neobična pitanja potječu iz daleke povijesti, ali recimo mi imamo i novi pitanja. Recimo, kod nas sada, mogu vas samo nešto reći kao turistički vodič, Trogir se nekada zvao grad zvonika, po broju zvonika, a sad je to grad jarbola, dolazu jahte, dolazu velike mega jahte. Tako da Trogir postao destinacija, ne ona koja se samo gleda, nego gdje se neplanski čak zadržavaju. Milane, hvala vam lijepa. Spomenuli smo dakle našu iduću sugovornicu. Marina, pored svih svjetskih jezika, služi se jezikom za gluhonjeme. Dobar dan, lijep pozdrav. Dobar dan. Dakle, ima i takvih gostiju, dakle, i onda što se događa? Koliko vam je zapravo teško na taj način uklopiti ta pitanja put ostalih turista? Ja zapravo tek učim znakovni jezik, dakle, 2 godine, tako da još nisam službeno imala vođenje na znakovnome, ali uskoro sprema vođenje Splita, samo malo probno. A što se tiče ostalih vođenja, dakle, Trogir, evo, može zapravo nabaviti vodiča jako brzo na bilo kojem svjetskom jeziku. Koji su gosti najznatiželjniji? Najznatiželjniji, pa recimo da Japanci imaju jako zanimljivih pitanja što se tiče dimenzija, grada i tako tih nekih matematičkih podataka. A zanimljivo je, ono, ljude zanimaju i legende Trogira, pogotovo legenda o grčkom bogu Kairos i, dakle, bogu sretog trenutka koji se može naći ovdje u Trogiru. Tako da ima zanimljivih iskustava u ovom poslu. Marina, hvala vam lijepa. Hvala vam. Poštovani gledatelji, sutra se opet javljamo sa šireg splitskog područja. A za danas iz Trogira toliko, lijep pozdrav.